Puležana. Upoznajmo naš grad u razgovoru s našim sugrađanima. Puležana. Priče iz života ljudi našega grada. Puležana. Da, slijedi još jedna priča života ljudi našega grada. Točno je 10 sati i 20 minuta. Poštovane slušateljice i cijenjeni slušatelji, stigli smo do još jedne Puležane i iznimna nam je čast predstaviti mog današnjeg gosta. Naime, sa mnom u studiju je naš dragi Puležan, ako mogu tako reći, istaknuti kulturni djelatnik, producent, menadžer, bivši vijećnik u Pulskome gradskom vijeću, te u zadnje vrijeme i aktivist za zaštitu prirode, koji je ujedno i dobitnik reda Hrvatskog pletera za promociju međunarodne kulturne suradnje, dakle sve u jednoj osobi, a on je gospodin Petar Ćurić. Gospodin Ćuriću, dobar vam dan i dobrodošli u program Radio Pule. Dobar dan, pozdrav tebi i slušateljima i hvala na pozivu. Dakle, ponovit ću još jedan put, prije 10-15 dana predsjednik Republike Hrvatske, gospodin Zoran Milanović, uručio je na svečanosti Uredu predsjednika na Pantovčaku odlikovanja zaslužnim pojedincima, tvrtkama i udrugama iz domovine i iseljeništva. Među odlikovanima iz područja kulture je i naš današnji gost, Puljanin Petar Ćurić, kao što sam rekao, poznati hrvatski kulturni djelatnik i svakako možemo slobodno reći da je ta nagrada otišla u prave ruke, jer evo, gospodine Ćuriću, odlikovani ste za iznimne zasluge u promociji hrvatske kulture i međunarodne kulturne suradnje, te osobiti doprinos glazbeno-edukativnom projektu Hrvatske flautističke akademije u zemlji i inozemstvu. Pa evo, za početak, prije što kažemo nešto o tom projektu i o cilju tog projekta, kako ste doživjeli tu nagradu? Ovako, kad vi to pročitate, to stvarno zvuči još veće nego što je meni zvučilo tog dana. To je bilo 8. listopada, kad je bilo uručenje odlikovanja na Pantovčaku u Uredu predsjednika. Gledajte, to je odlikovanje Republike Hrvatske. Državno odlikovanje za kulturu. Za mene je to vrhunac. To je svojevrsni vrhunac moje profesionalne karijere u kulturi. Tako da jedan od najsretnijih dana u životu, sigurno. Ono što sam malo prije spomenuo, dakle taj međunarodni projekt Hrvatske flautističke akademije, ako se ne varam, pokrenuti je prije točno 10 godina, 2014. je li? Sljedeće godine će biti 12. izdanje. 12. izdanje. Pa idemo reći nešto više o tom projektu, kako je se to krenulo i s kojim ciljem. Pa taj konkretno projekt, recimo, sam razvio sa Zagrebačkom filharmonijom i Muzičkom akademijom Sveučilišta u Zagrebu u Karlovcu, u tamošnjem gradskom kazalištu. Ali zanimljivo je zapravo reći na što se oslanja taj projekt. Taj projekt nije zapravo nastao onako odjednom. On se oslanja na moja iskustva u Grožnjanu. Jer ja sam od 2007. započeo suradnju sa Međunarodnim kulturnim centrom Hrvatske glazbene mladeži u Grožnjanu, i ovom prilikom bih pozdravio predsjednika HGM-a gospodina Bilića, maestra Bilića, također i ravnateljicu Dubravku Dujmović-Kušan. To su ljudi s kojima sam ja zapravo ne pokrenuo, nego uopće počeo učiti ovom poslu. Ja mislim da nisam imao tu šansu u Grožnjanu, ja zapravo nikad se vjerojatno ne bi bavio tim poslom, jer ne bih dobio priliku. I tu možda treba podcrtati mi koji dobijemo neko iskustvo, dajemo priliku drugima, zato što nikad ne znamo što će se dogoditi. Možda nekome to neće ići, pa šta? Napravit će godinu, dvije, neće ići, ćemo dalje. Ali netko će možda iz tog projekta, iz te jedne prilike, iz tog jednog da, samo jednog da, a ne, napraviti 4-5 projekata. Ja sam kasnije radio 5 godina nacionalnog projekta Branding Hrvatske konferencija. Svašta nešto je izašlo iz tog jednog da, koje je meni, na primjer, gospođa Dubravka jedno ljeto tamo na terasi rekla. Ja sam tada taman se bio vratio, mislim, iz Velike Britanije, i moj profesor iz kompozicije sa fakultete bio sa mnom. Ja sam njemu i njegovoj obitelji, on je sad pokojni, nažalost, Donald Bausted, ja sam njemu pokazivao po Istri i tako smo došli u Grožnjan. I vidim tamo na terasi u Veru i Dubravka, ja u jednom trenu kažem, tako vam je bilo, ja se kunem, okrenem se prema njoj i kaže, ma gledajte, a zašto ne bi neko lokalni tu vodio neki projekt? Stalno dovodite nekoga iz Zagreba,
Pa evo, ima tu isto i zainteresiranih ljudi. Ona kaže, biš ti vodio? Kaže, pa bi. Ajde, javi mi se u rujnu. Ja sam se javio u rujn je bio javi mi se u listopadu. Pazi, mislim i dalje smo mi u Hrvatskoj, znači nije to odmah funkcioniralo. U listopadu javi mi se u studenom, uglavnom nekako smo to prošli, tamo u siječnju, ajde radi. I krenuo sam i na osnovu tog prvog događaja, dakle 2007. godine, evo, došli smo do ovog odlikovanja koje ste vi danas spomenuli. Petre, zapravo rođeni ste u Puli u obitelji učitelja i prosvjetnih djelatnika. Završili ste osnovnu školu Ivo Lola Ribar, današnja osnovna škola Kaštanjer, srednju glazbenu školu, a maturirali ste u SAD-u kroz program međunarodne razmjene učenika u New Yorku. Svakako moram spomenuti vašeg oca i mog prijatelja Matiju Ćurića, poznatog filmskog kritičara, vrsnog novinara i svakako književnika, a zapravo čudi me da i vi niste išli tim stopama, dakle, ili što se tiče novinarstva ili što se tiče prosvjete. Kako to? Pa, evo, dobro pitanje. Zapravo, ja jesam bio neko vrijeme u novinarstvu, ali kraće. Dok sam išao u srednju školu, sam počeo honorarno pratiti, ne znam da se vi toga sjećate, ja sam zapravo pratio koncerte za glasiste honorarno tamo negdje, dakle 94. 95. Ja sam mlad čovjek, pa ne sjećam se kad smo radili intervju, ja i Paolo Gregorović. Evo, Paolo Gregorović je tad taman bio, onako se u Glas Istre, da tako kažem, uhodao u priču, i sjećam se kad me on učio kako da radimo intervju. I radili smo prvi intervju u moju životu koji sam s nekim radio, smo radili sa Željkom Hercegom i Bradom vezano za Art and Music Festival. Evo, to se sjećam da je bilo prvo. Jedno 3-4 godine sam ja povremeno pisao sa koncerata, sa različitih stvari, kultura, uvijek kultura, za Glas Istre, a kasnije sam isto znao napisati neki osvrt. I dan danas, recimo, da rado bih negdje napisao nekakav osvrt, nekakav feljton. Volim pisati. To sam definitivno naslijedio od oca i majke, jer oni su oba, i otac i majka su zapravo profesori književnosti. Oni su se upoznali na Filozofskom u Zagrebu. Da, zašto ste pratili koncerte? Između ostalog jer volite glazbu, jer ste po vokaciji akademski glazbenik i magistar struke. Da, definitivno glazba i umjetnost su od početka u mojem identitetu. Evo, sad kad sam dolazio na radio, pa tu sam vidio Maura Đorđija, to je čovjek koji na radiju dugo vremena radi, isto glazbenik s kojim mi smo odrasli skupa. Onda Florijan Odobašić Floki, to je basist uz benda Bon Voyage, ja i Igor Mihovilović, mi smo ga zvali Mile, smo zajedno taj bend pokrenuli zapravo, pa se sjećam kad smo Flokija zvali u bend. Pa to, mislim da je to zapravo sve o čemu govorimo, jedna pulska priča i jedna puležana, baš i emisija vam je puležana, pa sve spada lijepo unutra. Da, govorići i o vašem općenitom radu u menadžmentu, u kulturi, treba svakako napomenuti da producentskim poslom bavite se od 2007. godine, kada ste u suradnji sa Međunarodnim kulturnim centrom Hrvatske glazbene mladeži u Grožnjanu pokrenuli međunarodni ljetni festival. Da, Croatia Drum Camp. To je bilo ono što sam malo prije pričao i govorio. Koncept, tu se sad vraćamo na vaše pitanje od malo prije. Koncept kod Grožnjana i kod Hrvatskog bubnjarskog kampa, Croatia Drum Camp, je vrlo sličan konceptu koji smo kasnije razvili. Dakle, mi smo zapravo izvezli jedan istarski projekt u Karlovac, može se reći, jer je to isti koncept. Koncept je pokušati donijeti najbolje profesore, autoritete iz akademskog glazbenog svijeta, dakle klasične ozbiljne glazbe, na tjedan dana, negdje tu kod nas u Hrvatsku, gdje bi onda oni predavali, poučavali, živjeli, jeli, družili se sa 40-ak, 50-ak studenata, odnosno učenika, mladih, srednjoškolskih studenata ili mladih profesionalaca na 8 dana, ali iz cijelog svijeta. Tako da, na primjer, Croatia Flute Academy u Karlovcu zove se u prijevodu Hrvatska flutička akademija, ali ona je otprilike petinu Hrvatska u smislu polaznika. Nama dolaze, sad, to je zanimljivo i to je to o čemu govorim. Znači, da bi recimo jedan Karlovac, a onda kamoli ne u Pulu, da se pruži prilika, u Karlovac, dakle, su nam dolazili polaznici iz Australije, iz Novog Zelanda, iz Kine, iz Poljske, naravno iz država našeg susjedstva, to sigurno, ali imali smo
sad da se baš sjetim tih nekih neobičnih država. Iz Indije smo imali jednog polaznika. To su dakle ljudi koji dođu, plate kotizaciju da bi tamo bili i tamo s nama borave i uče se tim profesorima koji su naprosto takvog renomea da je to njima privlačno. Recimo prva flauta Minhenske filharmonije, Hermann von Kogenberg je bio pretprošle godine, prva flauta orkestra La Scala iz Milana, prva flauta Bečke filharmonije, pa naravno da smo tu imali prvu flautu susjedske, znači Zagrebačke filharmonije, Slovenske, Sarajevske, Beogradske. Imali smo recimo prva flauta Los Angeleske filharmonije, to je Denis Borjakov, jedan Rus koji je praktički mlad dečko, možda ovako mojih godina. Dobro, ja nisam tako mlad, ja imam 45 godina kroz par tjedana, on je čak možda nešto i mlađi. On je trenutno recimo najatraktivniji, smatra se nekakvim najvećim virtuozom, najpopularnijim flautistom na svijetu. Taj čovjek je prvi put došao u Hrvatsku, u Karlovac, na moj poziv. I to je taj prvi, zadnji put što je bio u Hrvatskoj. Takvih situacija je bilo jako puno. U Grožnjanu Steve Gadd, bubnjar Erika Claptona, Mike Mangini, bubnjar Dream Theatra. Znači, to su ljudi koji su prvi put došli u Hrvatsku na naš poziv i došli su u Grožnjan, recimo, ne u Zagreb, ne u Pulu čak. Znači, očito može se. Treba samo imati malo nekog štiha i treba razviti reputaciju. Da, znači, i jednu dobru priču. Reputaciju i dobru priču. Naravno, i sami ste rekli, surađujete sa znamenitim umjetnicima iz domovine i svijeta. Sada ste govorili o njima, međutim i kao producent treba svakako reći da ste producirali i nekoliko tih slavljeničkih koncerata. Sjetimo se samo velikog koncerta naše glazbene dive Radojke Šverk u Isatskom narodnom kazalištu, pa naše isatske legende Alena Vitasovića. Dakle, doista i tu se dobro snalazite, moram priznati. Da, naprosto kroz medije sam bio dosta prisutan, kad sam pozivao te, tako kažem, strance, poznate glazbenike u Hrvatsku i onda su mi počeli prilaziti i ljudi lokalno, nacionalno. Mislim, kad kažem lokalno, ne ljudi iz Washingtona, već ljudi, ne znam, iz Pule. Tako da, gospođu Radojku Šverku sam zapravo upoznao preko Nenada Baha, također jedne naše poznate javne ličnosti, Nenad Bach, svi znaju tko je on, ko ne zna sad da ne objašnjavam, ali čovjek je poznati glazbenik, 40 godina živi u New Yorku, jedan lobist hrvatski, aktivist, isto na različite načine, pokretač Ping Pong Parkinson projekta, genijalac. On me jedan dan u Esplanadi u Zagrebu poznao sa Radojkom, jer je Radojka rekla da bi njoj povremeno trebalo, to govorimo nazad, ne znam, 10 godina, da bi povremeno trebalo jedna pomoć u smislu menadžmenta, jer da ju se ne sviđa, znate kako je ona stvarno jedna kulturna, fina onako osoba od stvarno jednog od jedne razine i rekla, ja ne mogu raditi sa hrvatskim menadžerima koji s jedne strane uzimaju poziv za prodaju naranči, s druge strane švercaju sirovo meso i s treće strane hoće meni koncert dogovoriti. I u tom kontekstu ja sam rekao, gledajte, ja ću vama pomoći. Ona me zavoljela u startu i recimo konkretno ona je bila, da budem baš otvoren, ta ideja 50 godina profesionalne karijere je bila moja ideja. Ona tog momenta, umjetnica, nije bila ni svjesna da zapravo njoj dolazi tada velika obljetnica 50 godina profesionalne karijere. Ja sam to išao izgooglat kao producent, naravno, da složim priču i napravili smo onda tu veliku priču, koncert 50 godina profesionalne karijere Radojke Šverko u Istarskom narodnom kazalištu Puli, ali isto tako i sa Zagrebačkom filharmonijom u Vatroslavu Lisinskom u Zagrebu. Tako da to je bila priča oko nje, recimo, kasnije smo još surađivali. I ništa se nije prepustilo slučaju, ako se ne varam, tada ste organizirali i prijem kod pulskog gradonačelnika i prijem kod župana. Dakle, bilo je tu još puno dodatnih sadržaja sa strane, a ne samo, nije se radilo samo čisto o koncertu. Pa to je posao producenta, po mom mišljenju. Upravo to. Vi zapravo isto slobodno vrijeme iz hobija znate raditi neke takve stvari iz ljubavi, jel tako? I znate koliko se to može ofrlje napraviti, a možete napraviti dobro. Tako da, upravo ste. A kod Alena, Alen je vidio taj koncert od Radojke i nazvao me jedan dan da ako bi se mogli naći
i onda smo sjeli baš tamo bivši Girotondo u Vodnjanu. Tamo smo se našli i rekao, ma gle, ja bi ovako, ja bi onako, ja bi da se napravi, ti si ono super napravio. Sound, sjećam se, rekao, sound je bio fantastičan. Ko da ja delam sound, ja ne delam sound, ali dobrog čovjeka sam pozvao. Da. Ali u svakom slučaju to je najbolji dokaz da ste učinili nešto dobro čim vam se sami umjetnici javljaju, jel tako? Jer su bili svjedoci tog koncerta, jer su čuli da je sve prošlo u najboljem redu i onda se sami jave vama i mislite i sami sebi da, napravio sam pravu stvar. Jedno veliko priznanje, definitivno. Bilo mi je čast i upoznati te ljude i raditi s njima. Ja sam i dan danas s njima friend. I ali ajmo reći da meni core business nije ta vrsta menadžmenta umjetničkog, da ja radim samo sa glazbenicima iz pop glazbe, estrade, to mi nije core business, ali volim to iz ljubavi napraviti. Da. Što se tiče vašeg društvenog angažmana, ukratko ću reći da ste bili član upravnog vijeća Državnog arhiva u Pazinu, 4 godine da ste bili član radne skupine predsjednice Republike Hrvatske za razvoj identiteta i brenda Republike Hrvatske od 2018. do 2020. Zatim član kulturnog vijeća za inovativne umjetničke prakse Ministarstva kulture od 2017. do 2021. Vijećnik u gradskom vijeću, to smo rekli u samoj najavi, i potpredsjednik odbora za nagrade i priznanja grada Pule, dakle u onom mandatu 2017. do 2021. Jedan od osnivača Saveza europskih regija, kao i izaslanik Istarske županije, zamjenik predsjednika Županijskog savjeta mladih Istarske županije i naravno da moramo danas i u našem razgovoru dotaknuti se i politike, jer zapravo politika je bitna. Kako god mi okrenemo, sjetio sam se jednog intervjua za Glas Istre prije otprilike mjesec, dva, kada su vam rekli da vas u posljednje vrijeme ima u politici, a zapravo vas nema. Dakle, već 4 godine niste vijećnik u gradskom vijeću, međutim, to vaše političko poglavlje, taj vaš politički angažman trajao i nekoliko godina. Samo da vas ispravimo ovo kad ste spomenuli Savez europskih regija. To ja sam zapravo jedan od osnivača u ime Istarske županije, tada to je bila, mislim, 2008. godina, AR Youth, to znači, ajmo reći, pomlatka Saveza europskih regija, da me ne bi neko prozvao da se dičim nečim što stvarno nije istina. Dobro. Ali AR Youth, znači, tad su radili pomlatak toga, to je... Istarska županija je tada imala svog predstavnika, a ja sam tada u ime Savjeta mladih Istarske županije, onaj prvi saziv, tad sam ušao, predstavljao tamo Istarsku županiju i zapravo to me vraća, kad ste spomenuli riječ politika, to me zapravo vraća u početke uopće moje povezanosti sa tom riječi, ako se tako može reći. A to je bila Istarska županija u biti. To je bio Savez mladih Istarske županije, onaj prvi saziv. I tad sam zapravo na prijedlog Hrvatske glazbene mladeži iz Grožnjana bio sam predložen i prihvaćen sam bilo nas, ja mislim, 9 ili 11 i sjećam se kako sam bio zbunjen zato što sam mislio, Bože moj, pa ja nemam to je nekakva politika, nemam nikakvog iskustva, tamo će biti pomlaci iz SDP-a, iz ovih, iz onih, iz IDS-a i bili su. Tad je bio Luka Glušac s nama, bio aktivan u IDS-u, bio je Pero, kako se zove, on SDP-a, bio predsjednik SDP-a za županijske organizacije. Uglavnom, stvarno, oni su imali nekog iskustva, ja nisam, ali sam taman bio friško se vratio iz inozemstva. Ja sam imao to inozemno iskustvo, koje oni nisu. I hoću reći da zapravo nije, izgledalo je strašno, za malo da sam bio rekao, ma ne, tamo meni nije mjesto. Ali na kraju ispalo da nije tako strašno. Zapravo da teme su iste, problemi su za rješavati i druženje i nekako zajedništvo i pokušaj rješavanja, a i zabavljanja istovremeno smo bili i dalje mladi, premda ja mislim da sam i dalje mlad, ali dobro, sad imam blizu 45, tad sam imao znači neki 25, 6, ja znam. Tako da, mislim, ajmo reći da su to bili moji početci, da imam neke veze sa politikom i moram reći također da sam tad rekao sam sebi, ako mi se nešto ne bude sviđalo, maknut ću se. A ako mi se bude sviđalo, nastavit ću. I tako da, ja definitivno, ja mislim da bi se svako trebao baviti politikom. I zapravo u tom razdoblju, dok ste i bili vijećnik, kako se ne varam, u gradskom vijeću, pričalo se da ćete biti i jedan od kandidata za pulskog gradonačelnika, tada zapravo i Zagreb je dosta lobirao za to.
Pa to su nekakve priče bile 2021. godine. Ja sam tad bio ipak lokalno aktivno u politici. Bio sam gradski vijećnik HDZ-a. Bio sam inače najaktivniji, jedan od najaktivnijih gradskih vijećnika u Puli. Mislim da sam radio dobar posao. Stvarno sam se trudio. Ali očito ono nije bio moment za taj nekakav korak dalje. A da vas odmah preduhitrim, da li je moment na sljedećim izborima, ja mislim da nije moment za mene na sljedećim izborima da se aktivno tu bavim na taj način politikom. Ja se bavim aktivno kroz građansku inicijativu protiv sječe i tu imam 150 istomišljenika trenutno i smatramo da je upravo pritisak oko zelenih politika i sačuvanja stabala i boljeg tretmana i ne pretjeranog orezivanja starih i vrijednih stabala i ne preučestalog 2-3 puta godišnje, što se dešava u Puli, da je to ono čime se svaki građanin bi se trebao baviti. Da kako, ne samo time. Kogod nešto nađe i vidi da ne štima, napravi nekakvu inicijativu, bavi se tim. To je po mene, za mene je to politika. A ovo, da li si ti u nekoj stranci ili nisi, ili si sad u vijeću ili nisi, ja ću vam samo reći, dozvolite, ja sam bio u vijeću. Običan čovjek koji nije u vijeću može napraviti puno, može čak i više nego sami vijećnik, ali ako je aktivan. A onaj koji je u vijeću i koji nije aktivan, pa napravit će puno manje nego što mi radimo kroz ovu našu inicijativu. Da, i upravo sam na samom početku razgovora rekao da ste između ostalog trenutno i aktivist za zaštitu prirode. Međutim, naravno danas uglavnom govorimo o kulturi jer doista ste istaknuti kulturni djelatnik, pa upravo iz tog razloga važno je i kako razmišljate budućnost kulture kod nas ovdje i u gradu i u županiji i u Hrvatskoj na razini države. Dakle, upravo zato ću vas i upitati kako ocjenjujete stanje u kulturi danas, koje su zapravo te kronične boljke, ako možemo tako reći? A mislim, ako sad otvorimo priču kroničnih boljki, onda ćemo metati, plakati, cmizriti. Ajmo krenuti priču drugačije, pošto to i moj stil razmišljanja i tako ja funkcioniram. Kako mi možemo napraviti da stvari budu bolje, da su funkcionalnije i da imaju većeg smisla? Pa kao prvo, koji su nama projekti ovdje potrebni u Puli, u Istarskoj županiji? Koja vrsta kulture? Kada? Da li je to kultura kad dolaze turisti ljeti? A to već imamo dosta popunjeno. Recimo Rovinj ima, svaku večer je, ne znam, neka druga fešta, svaku večer je neka druga veselica, drugi bend. Mislim da tu ne treba nešto puno intervenirati. Tijekom zimskih mjeseci, kakvu vrstu kultura ljudi žele posjećivati? A onda će neko reći, pa baš i ne ozbiljne koncerte jer im je dosadno. Pa dobro, kakvo obrazovanje ljudi i starijih i umirovljenika i mladih dajemo na ponudu da oni mogu shvatiti, na primjer, džez. Mm-hmm. Džez, kad neko ne zna, ja ne znam da li vi volite džez, recimo da vam neko pusti džez skladbu, nakon 1-2 minute vjerojatno bi rekli, a glej, to zvuči bogato, ali ja to niš ne kapim, meni to dosadno. A ako bi neko samo uzeo, a ja to mogu odgovorno reći jer sam akademski glazbenik i magistar struke, ako bi neko samo uzeo 30 sekundi nama objasni što je to džez, kako to izgleda, vjerojatno bi počeli primjećivati, bilo bi vam zanimljivo. Evo, ja ću vam objasniti vrlo kratko. Znači, zato je to fantastično, recimo kod jazz glazbe, ti možeš imati muzičara s 5 kontinenata svijeta koji nisu nikad imali probu, sjednu zajedno na koncert i nekako sve je precizno. Kako je to sve precizno? Zato što se sve temelji takozvanim jazz evergreenom, znači nekom poznatom jazz skladbom koji su oni svi svirali dugo vremena, a ovaj put, kao i svaki drugi put, će svirati drugačije, ali naglasci, fraziranje, melodija je ista. I to je ljepota džeza, na primjer, da ne moraš imati, za razliku neki drugi, moraš imati 100 proba da bi to dobro zvučalo. Tu ne moraš, jer te naglaske, oni će uvijek biti zajedno i završit će zajedno. A što se dešava unutar? Dešava se da sviraš takozvani head, to je znači tema, onda na osnovu teme improvizira jedan glazbenik, drugi, treći, četvrti, zajedno opet sviraju temu i završe. I kad to skužiš, onda taj glazbenik koji, sad govorim, ne glazbenik, čovjek u publici koji je needuciran, odjednom kad sad to zna, će poslušati pa će gledati, aha, ovo je bila znači ta tema. Sad on svira na tu temu pa si razmišlja kako je bila tema, što on pridodaje na temu. I tako, treći, četvrti, sad opet su se vratili na početak, sad su završili. Vidiš kako je sad zanimljivije. Zašto to niko nikom nikad ne objašnjava? Zašto to Da, upravo sam htio reći, zanimljivo je i slušati vas. Hvala. Moram priznati, da. Evo, to je sve. Znači, što mi moramo obrazovati svoju publiku za klasičnu glazbu, za jazz glazbu. Gdje je to potrebno? Naravno da za neke druge možda ne moramo. Ali da odmah to isto kažem, ja sam protiv zabrana.
Ako neko voli turbo folk, nek svira turbo folk, nek pleše na turbo folk. Ako voli narod, pusti ljudima da... Nećeš ništa zabranama napraviti, niti je to logički, a čak to nije ni politički inteligentno. Tako da tu mislim da nas Zoričić bio sramotio strahovito što se uopće plete u te stvari, a plete se zato što je htio ispast pametan. Započeli smo ovaj razgovor kulturom, završili smo ovaj razgovor kulturom i time zaokružili cijelu ovu cjelinu. U šali ste mi prije ovog razgovora rekli, pa daj me pitaj u emisiji da li volim popiti bijelo ili crveno vino. Pa evo prilike da kažete što guštate i što volite. Rekao sam da ću biti jako razočaran ako me ne pitate da li volim bijelo ili crno vino, jer da onako nekad nekim mojim omiljenim političarima mi se čini da ste malo preblagi, ali danas ste bili jako blagi prema meni. Tako je bio dogovor. Tako je bio dogovor. Znate šta, smijem ja spomenuti jednog vinara ili ne smijem? Pa bilo bi bolje da ne, ali ako baš morate... Ok, jedan iz Narduči, ali dva su prezimena, a ne ovaj kad se dođe gore pa lijevo, nego kad se dođe gore desno. Njega bi pozdravio, s njima oni su nas pomagali svo vrijeme. Franca Armana bih pozdravio kao vinara i cijelu njegovu obitelj. Još kad smo krenuli u Grožnjanu kad smo radili, oni su nam bili podrška svo vrijeme i oni su za mene pojam istarskog vinarstva i svaka im čast i to su ljudi pravi. Oni su bili zaduženi za tekuću problematiku, je li? Da, oni su stvarno, imali su tu svijest za glazbu, za umjetnost, za kreativnost i to se osjeti u njihovim vinima. Gospodine Ćuriću, hvala vam puno na ovom razgovoru. Evo, 25 minuta prošlo je brzo, ali vjerujem da smo bili iznimno zanimljivi našim slušateljima. Puno uspjeha i puno sreće u daljnjem vašem djelovanju. Još jedan puta čestitke na ovoj nagradi. Hvala lijepo. Puležana. Upoznajmo naš grad u razgovoru s našim sugrađanima. Puležana. Priče iz života